Kandidat HDZ-a za župana Primorsko-goranske županije Josip Borić u općini Čavle potpisao je ugovor o sufinanciranju kapitalnog objekta sportske dvorane Mavrinci. Evo, krajem 10. mjeseca počeli malo komunicirati na temu financiranja sportske dvorane Mavrinci, da je ova lokalna samouprava, ova vlast na vrijeme napravila ono što se od njih tražilo još 2005. godine, kandidirala je dva projekta u takozvani projekt E2, zajam kojeg financiramo sa Europskom investicijskom bankom. Borić naglašava kako je nakon malih podjela unutar vlade koje sastavljaju dva ministarstva, odgovornost ne samo za otoke već i za druge dijelove pripala njemu. Tada se odlučilo preuzeti određene projekte, tako i projekt dvorane Mavrinci te pomoći u realizaciji istog. Ova sportska dvorana mogla bi postati glavno središte događanja u Čavlima, a ovim sufinanciranjem, kako naglašavaju članovi općinskog vijeća, radovi bi se mogli i izvršiti prije roka.